Može. Dobro, ajmo pitat. Dakle, gradonačelniče, evo nas i veći, odnosno veći iznos je stipendija za stipendiju ove godine, jel' tako? Dakle, grad Pula ove godine osigurao u proračunu 1 000 000 kuna za studentske stipendije i drago mi je što je 122 studenta su ostvarili pravo na tome. Im čestitam, želim im doista puno uspjeha u novoj akademskoj godini i drago mi je što dakle će studenti moći dobivati mjesečno dakle 1000 kuna ispred grada Pule kao studentsku stipendiju. Gledali smo normalno bodovati izvrsnost, ali i dakle deficitarna zanimanja sa potrebnim bodovima i kao što možemo vidjeti, ok, ne studiraju svi u gradu Puli, već i na drugim sveučilištima, ali ono što nas posebno veseli što se i doista studentski standard i uvjeti studiranja u Puli na našem sveučilištu Juraja Dobrile doista iz godine u godinu podižu, a sad po izgradnju novih studentskih kapaciteta za smještaj mislim da će biti još jedan veliki korak naprijed. Ovdje ima medicinara, što je dobro.